Kako smo to mogli previdjeti? Dok je svijet bio zaokupljen skandalom USAID-a, Trumpovim razgovorima s Putinom i izbornim kaosom u Njemačkoj, u sjeni se događalo nešto golemo. Politički potres uzdrmao je temelje moći u Briselu. U Madridu su se tisuće okupile na summitu Patriots for Europe. Pokret koji je nekoć bio otpisivan kao marginalan sada se razvija u dominantnu snagu Europe. A u središtu zbivanja nitko drugi do Viktor Orban. Reći da je rasturio EU i Brisel bilo bi najblaže rečeno. Od dovođenja u pitanje njihovog autoriteta do razotkrivanja njihovih laži i slabosti, ništa ga nije moglo zaustaviti. I sada, s Trumpovim povratkom na vlast i usponom Herberta Kickla u Austriji, počinje nova era i Brisel je u stanju uzbune. Ovo nije bio samo još jedan sastanak desničarskih političara, ovo je bila objava rata Briselu. Summit Patriots for Europe, organiziran od strane Vox stranke Santiaga Abascala u Madridu, okupio je najmoćnije konzervativne vođe Europe. Viktor Orban predvodio je borbu protiv EU uz podršku Talijana Mattea Salvinija, Francuskinje Marine Le Pen, Nizozemca Geerta Wildersa i Španjolca Santiaga Abascala. Ovi lideri pobjeđuju na izborima i sklapaju saveze kakvi dosad nisu viđeni. Dovoljno je pogledati brojeve. Domoljubne snage nedavno su značajno povećale broj zastupničkih mjesta i sada su treća najjača politička skupina u Europskom parlamentu. Tada je došao Orbanov govor i bio je razoran. Birokrati u Briselu uništili su Europu, izjavio je, a njegov glas odjeknuo je dvoranom samita. Zbog Brisela europsko gospodarstvo polako tone. Zbog Brisela naš novac se šalje u besmisleni rat u Ukrajini. Zbog Brisela Europa je preplavljena migrantima. Nije se suzdržavao i prikazao je politiku EU kao izravnu prijetnju europskom identitetu. George Soros je izjavio: svake godine 1 milijun migranata mora doći u Europu. I gle, posljednjih godina u Europu je stiglo 9 milijuna migranata. Mnoštvo je odgovorilo gromoglasnim pljeskom. Migrantska invazija Europe, zamjena stanovništva, nije teorija zavjere, već stvarnost. Njegov glas postao je oštriji kada je izrekao zapažanje koje izaziva nelagodu. Vrijeme je da tražimo nove teorije zavjere, jer su se sve stare pokazale istinitima. Njegove su riječi posebno snažno odjeknule nakon USAID skandala, koji je razotkrio da je europska politika bila manipulirana izvana. Godinama su ocrnjivali patriotske snage, jer su za to bili plaćeni. Ali istina je izašla na vidjelo i kontrola Brisela je slomljena. Kontrola Brisela se postupno demontira. S Trumpovim povratkom na vlast i jačanjem konzervativnog pokreta poruka je jasna. Njihova kontrola se korak po korak ruši. Epoha slijepe poslušnosti Briselu je završena. Orban nije prestao s napadima na Brisel. Štoviše, izjavio je da je nastupilo doba patriota. Što to znači? To znači nadu. S Trumpovim povratkom na vlast, pokret za nacionalni suverenitet dobio je nezaustavljiv zamah. Pobjeda predsjednika Trumpa je jasan znak. Doba patriota je stiglo, objavio je Orban, i Austrija bi mogla biti sljedeća. Ako sve prođe dobro, Herbert Kickl će se uskoro pridružiti klubu. Nadamo se da ćemo te na sljedećem samitu dočekati kao austrijskog kancelara. Na samitu su također održani snažni govori Marine Le Pen, koja je pozvala na obnovu nacionalnog suvereniteta, i Geerta Wildersa, koji je svoj izborni uspjeh naveo kao dokaz da Europljani odbacuju dominaciju EU-a. Santiago Abascal, vođa španjolske stranke Vox, govorio je o europskoj renesansi predvođenoj patriotima koji se više neće pokoravati briselskim diktatima. Pritom je povukao paralele s povijesnom rekonkvistom, španjolskim procesom ponovnog osvajanja, koristeći ga kao metaforu za europsku borbu za suverenitet protiv globalističkih sila. No nije se govorilo samo o politici, definirane su i gospodarske fronte. Trumpovi planirani carinski nameti na europsku robu bili su središnja tema rasprave, a neki su izražavali zabrinutost zbog mogućih posljedica po trgovinu. Međutim, Abascal je te bojazni oštro odbacio i usmjerio krivnju na EU. Pravo ekonomsko opterećenje Europe ne dolazi od Trumpa, već od Brisela. Otišao je još dalje i iznio konkretne mjere koje bi nacionalistički vođe trebali poduzeti kako bi se suprotstavili ekonomskoj podložnosti EU. Nacionalna gospodarstva moraju biti stavljena iznad birokratskih propisa.
Rasipna potrošnja EU-a mora biti smanjena. Ekonomski suverenitet država članica mora biti obnovljen. Jedinstvo je bilo jasno. Trump nije neprijatelj. Europska komisija jest. Mađarska, Austrija, Nizozemska, Francuska i Španjolska tek su početak. S Trumpom na vlasti, domoljubni pokret u Europi jača više nego ikad prije. Kickl je već pobjedio na izborima, a ako Alice Weidel i AfD pobjede u Njemačkoj, to bi prema Viktoru Orbanu moglo značiti kraj vladavine Brisela. Za podsjetnik, Orban je već najavio da će se uskoro sastati s njom kako bi razgovarali o budućnosti pokreta. Europska komisija je u panici. Godinama su ocrnjivali nacionalističke vođe i žigosali ih kao ekstremiste. No sada su suočeni s nezaustavljivim valom izbornih pobjeda diljem kontinenta. Narod je izabrao, briselska politika potaknula je inflaciju, oslabila gospodarstvo i narušila nacionalni suverenitet. Ljudi su toga siti. A krajnji znak njihove očaja, potpuna šutnja Europske komisije o korupciji unutar USAID-a, dok istovremeno glasno osuđuju Trumpa zbog njegovog stava prema Međunarodnom kaznenom sudu. Orban je razotkrio ovu očitu dvostruku mjeru i oštro kritizirao Brisel zbog njegove selektivne ogorčenosti. Oni brane vlastitu korupciju, dok istovremeno napadaju Trumpa, jer se suprotstavlja globalističkim institucijama. Birokrati u Briselu žele nas poučavati demokraciji, dok istovremeno zataškavaju vlastite skandale. Mi kažemo, dosta je toga. Trumpov povratak promijenio je sve. Brisel postupno shvaća da gubi kontrolu nad narativom. Više ne mogu suzbiti pokret, narodi Europe se bude. Ako je ikada postojao trenutak kada je stvarni pad EU započeo, onda bi to mogao biti upravo ovaj. Orbanov govor u Madridu nije bila samo još jedna kritika. To je bio izravan izazov autoritetu Brisela,